Dvostruki strelac u finalu. To je nevjerojatan gol. Nevjerojatan gol, kako je Sandro pustio na neki način Draškovića. Vidite, Sandro Sukno je očekivao da Drašković treba dati loptu ili da nema loptu. Uopće nije shvaćao, izgleda, gdje je. I onda to nije bio problem. Neuobičajeno puno golova za našu obranu.